A mi sada idemo kod naše Luce i to u Tribunj. Luce, reci ti nama koji je najpopularniji sport na svijetu? Dobro jutro, moje drage kolegice i kolege, i dobro jutro svim našim cijenjenim gledateljima. Najpopularniji sport na svijetu je zasigurno nogomet. Nema države u kojoj se ne igra liga, bila ona profesionalna ili rekreativna. Kao što je poznato, svaki nogometaš na svijetu nadahnjuje ljude širom svijeta svojom igrom i načinom života. Mi se danas nalazimo u jednom malom ribarskom i turističkom mjestu i govorit ćemo u ove rano jutarnje sate upravo o nogometu. Stoga je moj današnji gost predsjednik nogometnog kluba Mladost, gospodin Damir Jakeljić. Gospodine Jakeljić, dobro jutro i dobro mi došli u emisiju Pomalo. Dobro jutro. Pozdravljamo vašim gledateljima, slušateljima. Evo, idemo se malo osvrnuti na povijesni razvitak nogometnog kluba Mladost koji je osnovan 1952. godine. Kako je to sve počelo? Pa to je počelo davne 1952. godine, isto entuzijasti kao što smo i mi danas, koji su bili zaljubljeni u sport. Jednostavno su po povratku iz logora Refšat u Egiptu donijeli jednu loptu s kojim su Englezi igrali i tako je počela priča nogometa u Tribunju. Izvrsno. Koliko se ja sjećam, odnosno čitala sam u vašoj monografiji, da su ljudi prije igrali krpašima, jel' tako? Da, to su bile te prve lopte, krpaši poznati, gdje se napucavalo i s njim, s krpašom, u stvari krenio nogomet u Tribunju, veliki nogomet. Koliko volontera i članova broji nogometni klub Mladost i s kojim se teškoćama vi suočavate kao jedan sportski klub? Čujte, evo, ovom prilikom, u ovoj godini slavimo 70 godina nogometnog kluba Mladost i kao i svi klubovi veliko nogometni, teško je to sve skupa financijski podnijeti, ali mi se snalazimo s pomoć općine, s pomoć naših dragih sponzora i donatora i ljudi naši u Tribunju koji vole nogomet, ipak mi opstajemo. Slažem se u potpunosti, vidjela sam sve ono što ste do sada realizirali, međutim kažite mi koji su uspjesi vašeg kluba? Pa najveći uspjesi su sad, prije 2 godine smo osvojili županijski kup gdje smo ušli među 42 kluba u Republici Hrvatskoj i to je jedan od najvećih uspjeha, ali imamo i ona tri osvojena prvenstva. To su ti uspjesi koje smo mi ostvarili kao kroz ovih 70 godina, a bilo je tu dosta i manjih uspjeha, turnira i tako dalje, ali najveći uspjesi su organizacija škole nogometa i okupljanje djece, gdje smo mi najorganiziranija udruga u Tribunju. Kažete mi koje sve kategorije igrača imate? Pa mi imamo 5 kategorija, znači imamo seniore, imamo mlađe pionire, imamo tiče, imamo špigete, imamo popaline i imamo pretakmičare. Tako da je to dosta zahtjevan posao i nadam se da će poslije nas starijih doći ovi mlađi volonteri koji će to održati dalje. Jer veliki nogomet je u Tribunju jedna tradicija poput ribarske fešte i današnjih magarećih utrka. Slažem se također i u ovome što ste rekli. Vi ste kao predsjednik kluba, a ranije i kao tajnik, zajedno sa svojim volonterima čitav taj klub nekako obnovili. Kako je to sve išlo? Pa jednostavno, znate, dobra ekipa, dobro surađujemo, dobro imamo potporu ljudi, povjerenje ljudi, povjerenje općine i malo više rada i to je ključ uspjeha koji smo mi postigli u ove 4 godine i nadam se da će tako i biti dalje. Ja se isto nadam. Koja su sljedeća natjecanja koja pripremate vi kao klub i gdje ćete sve sudjelovati kao natjecatelje? Pa evo, baš smo jučer objavili na svojim službenim stranicama, Facebooku i drugim medijskim koje mi koje pratimo, gdje se objavljujemo. Počet će pripreme sa već krajem mjeseca kolovoza. Idemo opet sa seniorima i svim onim drugim kategorijama koje smo imali do sada. Eventualno sa još jednom kategorijom djece ćemo pokušati se organizirati, to ćemo još vidjeti. Odlično. Gospodine Damire, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama i pozdrav, i svi putevi danas vode u Tribunj na 55. magareće utrke. Hvala vam još jednom. Dragi gledatelji, gospodin Damir Jakelić, predsjednik nogometnog kluba Mladost je sve rekao, a ja ću sada reći ono što poručuju iz uprave kluba. Za mladost pobjedničkog sjaja, za našu mladost idemo do kraja.
živit će nam ime, makar grane sikli, rasti će nam dica tu di smo nikli. Bravo, Luce! Pa čekaj, trebalo je ovo naučiti na pamet ovako rano ujutro. Svaka čast, Luce je naš biser Šibensko-kninske županije. Tako je. Evo, mi ćemo sad, dragi gledatelji, kratko predahnuti i onda se vidimo brzo sa našim gostom.